zato su proglašeni najboljom sudbinom Osječko-baranjske županije. A iz Bodnevinaca nam večeras dolazi mješovita pjevačka skupina pri kulturnom društvu, umjetničkom društvu Filipovčice. Ova skupina djeluje pri kulturnom umjetničkom društvu koji je osnovan 1964. godine, te je ove godine proslavio 50. godinu postojanja. Poznavajući vrijednosti i posebnosti običaja, KUD dobiva ime Filipovčice. Od prvih dana njeguje izričito izvorne običaje svoga mjesta, a nesebičnim zalaganjem i trudom svih običaj Filipovčice uvršten je u nematerijalnu baštinu Republike Hrvatske, po čemu su zaista jedinstveni, posebni, a naposljed ponosni. KUD je svoj grad prezentirao na različitim smotrama, županijskim i državnim, te u inozemstvu. Sudjelovali su u radijskim emisijama posvećenim tradicijskoj kulturnoj baštini, kao i na televiziji, u poznatom filmu Đuka Begović, u dokumentarnom filmu Anine pjesme, koji je nagrađen Gradbijom, te dokumentarnom filmu Filipovčice iz Komletici. KUD je nositelj smotre proljetnih običaja. U sastavu KUD-a Filipovčice godinama djeluju plesna i tanborska sekcija, te riječna sekcija Kagulačići koji njeguju zavičajni govor. Na razne načine djeluju i pjevačke skupine, muška i ženska, gostujući na raznim manifestacijama, te u radijskim i televizijskim emisijama. Rado se odazivaju na sve nastupe, kao sada u Torbice. A večeras će se predstaviti pjesmama Ali je Linko u Šiviku Dinko. Kad zapivam u našem gradu, kroz svoju malu baščicu i šokica mi mila mati. Mješovita pjevačka skupina pri kulturnom umjetničkom društvu Filipovčice iz Kovrbinaca. Oh,
Glory, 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 glory
Pozdravimo još jednom članove Nišovine Dubačke skupine. Cijenjeni posjetitelji večeri Žokačke liste u Dornicima, na kraju naše priredbe pozivam predstavnika domaćina, predsjednika Muške Dubačke skupine Paunija Dornici, gospodina Davora Ačića i izaslanika župana gospodina Veru Krajinu da uče zahvalnice sudionicima priredbe, a molim predstavnike skupina da dođu na pozornicu i prime zahvalnice. Pokušat ćemo ići redom. Ženska pjevačka skupina Antičanke iz Antina. Imamo li predstavnicu? Veliki pjesak još jednom. Primite evo. Čestitke. I zahvalice. Neka se pripremi predstavnik muške pjevačke skupine Hornice iz Ivankova. Također pozdravimo još jednom. Uspješan nastup. Zahvalnicu će primiti i ženska pjevačka skupina Sremice iz Ivače. Hvala lijepa još jednom Ivačankama. Sljedeći je predstavnik muške pjevačke skupine Strossmayer iz Trisivojine. Hvala lijepa još članovima iz Trisivojine i pozivam gospodina Marku Damjanovića, muškoga pjesnika. Tako da ti zahvalnicu da se dolazi na prvoj večeri Šokačke pisme u rodnicima. Hvala lijepa. Mješovite i predstavnicu Mješovite pjevačke skupine pri Budu Filipovčice iz Komletinjaca. Nikakvih dana, ali hvala lijepa. Na samom kraju
hvala vam, dragi posjetiteljice, dragi posjetitelji, što ste svojim dolaskom pokazali ljubav prema šovačkoj pjesmi i tradici. A kako kaže pjesma, što smo znali, to smo otpivali, što je ostalo, ne kolostalo. Vjerujem kako ćemo i dogodine na sličan način probuditi pjesmom naše šovačke pjesme, običaje i oplemeniti našu svakodnevicu ljepotom tradicijske pjesme. Doviđenja i živjeli!